Nadam se da to još u ovoj fazi možete vjerovati. Čas na riječ možemo. Da, uvijek. Mesić najavljuje da će Sabor biti sazvan prije nove godine. SDP dobio lažnu dojavu o bombi u svom sjedištu. Nije bilo prekida posla, nije bilo posebnih uzbuđenja, nije bilo panike. Supruga Rahima Demija navodno ulovila Norčevog odvjetnika, Polujića. Kako obrađuje svjedoke. A u slovenskim Alpama nestao planinar iz Rijeke. Šefovi HDZ-a i zeleno-žute koalicije i službeno su započeli pregovore o formiranju koalicijske vlade. Kako reče HDZ-ov gazda Ivo Sanader, pregovore će sutra nastaviti i stručni timovi, a pripremaju se i pregovore s manjinama. Što ću ja iz mojih pregovora s manjinama također izvijestiti gospođu Adlešić i gospodina Frišića, jer ćemo biti zajedno u jednoj koalicijskoj vladi. HDZ će voditi pregovore, ali ćemo međusobno se informirati i jedne i druge. Ivo je ponovio kako vjeruje da će sastaviti vladu prije ustavnog roka. HSLS-ova Đurđa Adlešić dala je časnu riječ da se nije raspravljalo o foteljama. Slično je zborio i prvi HSS-ovac Josip Friščić. Ja ovdje odgovorno tvrdim da ucjenjivali niti smo, niti ćemo, jer ako se ne možemo dogovoriti, onda nema sreće. A kada je riječ o mandatima, onda također o tome nismo razgovarali. Jer mi sada govorimo i dogovaramo se kako stvoriti koalicijski sporazum koji će biti vodilja za funkcioniranje vlade za iduće 4 godine. Tako hrabro koalicijski partneri izborili su jer su se pojavile prve špekulacije o foteljama. Buduća vlada tako bi navodno trebala imati 16 ministarstva, 3 više nego do sad. Iz Kalmetinog prometno-pomorskog ministarstva izdvojio bi se turizam, a na čelu bi mu navodno trebao biti HSS-ov Ante Markov. Europske integracije ponovno bi dobile svoje zasebno ministarstvo, a na zahtjev zeleno-žutih osnovao bi se i posebni resor za regionalni razvoj. Namjera je novoj vladi poduplati potpredsjednička mjesta. Sanader bi tako zadržao dosadašnje pomoćnike Jadranku Kosor i Damira Polančeca, a HSS-ov gazda Josip Friščić bio bi potpredsjednik vlade za poljoprivredu, selo i prehrambenu industriju. Čeroto potpredsjedničko mjesto za znanost, obrazovanje i tehnologiju trebao bi preuzeti Dragan Primorac, no ako HDZ sklopi deal sa SDSS-om, tim mjestom mogu bi se usrećiti Milorad Pupovac. Upravo on iščekuje skorašnji poziv Sanadera na pregovore koji će, veli, ovaj put biti kompleksniji nego oni prije 4 godine. SDSS-u je bitno kakav će biti program nove vlade i kako će ona izgledati, pa će stoga inzistirati na Ministarstvu za regionalni i ruralni razvoj i onom za rad i socijalna pitanja. Aktualno stoje. O novoj vladi zborio danas i Stipe Mesić, koji boravi u službenom posjetu u Parizu, odakle nam se javila Zrinka Vrabec-Mojzeš. Ne znam hoće li biti novih ministarstava i novih ministara, to morate pitati mandatara. Ali ako ih bude više, to će sigurno biti i skuplje. No, to mora odgovoriti onaj koji će doći pred Sabor sa prijedlogom vlade i programom koji ta vlada mora ostvariti. Odgovorio je prezident Stipe u Parizu na pitanje novinara o tome hoće li nova koalicijska vlada koštati više. A što se tiče spekulacije na temelju čega je dao mandat Ivi Sanader da sastavi vladu, Stipe je objasnio. Ako Đurđa Adlešić i njezin koalicijni partner, gospodin Friščić, kažu da pregovaraju jedino s HDZ-om, da su dogovorili sve, osim još nekoliko pitanja, ali da to trebaju riješiti. Iako mi Ivo Sanader dođe i kaže i to sada rješavamo, prema tome uzmite da je to dogovoreno. Komentirajući kontroverze oko famoznog članka 97 Hrvatskog ustava za koji je premijer Sanader neki dan izjavio kako ga treba mijenjati, predsjednik reče kako nije baš uvjeren da je to potrebno. Napomenuo je kako je taj članak sasvim korektan, no ako netko misli da je bolje da tamo piše da se mandat povjerava onome tko na izborima osvoji većinu, bez obzira na to bila ona relativna ili apsolutna, on će se složiti. To nije na meni da odlučim, već na zakonodavcu, a to je Sabor. Na meni je da provodim ustav i zakone, zaključuje prezidenta. Na primjedbu da je njegovo striktno pridržavanje ove odredbe ustava prilično nerviralo premijera Sanadera, Stipe je konstatirao kako sigurno ima ljudi kojima se ne sviđa da se provodi ustav i zakoni. I pritom se prisjetio Hrvatskog proljeća kada su neki suci oslobađali proljećare. Tada je Tito prigovorio sucima da se drže zakona kao pijan plota.
Ja mislim da je upravo to potrebno, da se suci drže zakona kao pijan plota, a predsjednik još čvršće da se drži ustava, da bi se poštivala zakonitost u jednoj zemlji. Što se tiče ponašanja predsjednika SDP-a Zorana Milanovića, koji još nije priznao poraz, predsjednik nije bio previše kritičan. Pa ja ne znam u čemu je to spor. Bilo bi u redu da je, ne samo Milanović i drugi, da su čestitali Ivi Sanaderu rezultat koji je postigao na izborima. Ali pobjeda će biti tek onda kada sastavi vladu. Pa to će biti uskoro, valjda. Ja se nadam. Šta će biti saziv? Sazvat ću sabor prije nove godine. Aktualni 101. U SDP-ovom sjedištu na Iblerovom trgu napeto je bilo zbog dojave o bombi, veli nam glasnogovornica stranke Gordana Grbić. Negdje iza 11 sati je stigla telefonska prijetnja, između ostalog da je bomba u WC-u pa će brzo prasnuti. Bomba nije brzo prasnula, ali mi smo smatrali da je red pozvati policiju, naprosto da profesionalno odrade svoj dio posla, i to su učinili. Bili su to oko 2 sata i sad su malo prije otišli. Nije bilo prekida posla, nije bilo posebnih uzbuđenja, nije bilo panike i mi smo bili gotovo uvjereni da je lažnjak. Tko bi mogao biti šaljivđije i koji bi mu mogao biti motiv u stranci, se ne špekulira. Uopće se ne mislimo upuštati u takve špekulacije, jer to je sasvim sigurno neka neodgovorna i vrlo lako mislena osoba. Slušate Aktualni 101. U akciji Medački džep poštovano je međunarodno ratno pravo i nije bilo dvostruke linije zapovjedanja, niti sektora 1, izjavio Frane Tomičić u nastavku suđenja Rahimu Ademiju i Mirku Norcu. Osim njegovog iskaza, na sudu se mogla čuti paljba Ademijeve supruge po odvjetniku Oloviću, jer je ovaj navodno obrađivao svjedoke. Norac je prije akcije vojnike upozorio na ozbiljnost operacije i dužnost poštivanja međunarodnog ratnog prava, izjavio je Tomičić, tadašnji Norčev pomoćnik za informativno-političku djelatnost. Ustvrdio je i da je Norac imao potpuno zapovjedanje brigadom koja je zapovjed dobivala isključivo od zapovjedništva Gospićkog zbornog područja, odnosno Ademija, a on od glavnog stožera. O zločinima u akciji Tomičić je, kaže, čuo samo iz medija. On tvrdi da ih nije bilo, dodajući da su obavještajni podaci govorili kako je lokalno stanovništvo uključeno u seoske straže, a gađani su isključivo ciljevi od kojih je prijetila neprijateljska opasnost, zaključio je Tomičić istaknuši. Što se tiče 9. gardijske brigade, a i ostalih postrojbi zbornog područja, nikad nisam čuo, a za 9. brigadu i mogu posvjedočiti, da nikakva nedjela, ratni slučaj ili slično, su ni planirana, ni organizirana, ni zapovjeđena. I također moram istaknuti da nikad ja nisam čuo za bilo kakvu povratnu informaciju koja bi na to ukazivala. U pauzi suđenja kod sanitarnog čvora dogodio se incident zbog kojeg je jedan od Norčevih branitelja Željko Olović zatražio zaštitu suda, jer mu se, kako je rekao, neprimjerenim riječima i povišenim tonom obratila Ademijeva supruga Anita. Sudac Mrčela je podsjetio da je zabranjena bilo kakva komunikacija između publike i sudionika u postupku i pozvao sve da se toga pridržavaju, a bude li se to ponovilo, poduzet će dodatne mjere. Gospođa Ademije je svoj napad na Olovića kasnije objasnila. A mogu reći, to sam uhvatila na djelu gdje obrađuju svjedoke. Međutim, Olović je to odbacio. Imam posla, pazite, 35 godina odvjetnik, da bih svjedoke po sudskim hodnicima i sanitarnom čvoru nagovarao da nešto govore nešto više nego glupost i više nego zla namjera. To što je gospođa ogorčena i razočarana, ja je mogu kao čovjek razumjeti, ali ona mora shvatiti da je ovo sud, da je ovo procedura i da ona ovdje može biti samo puna, apsolutno publika i ništa više. U Osijeku je nastavljeno suđenje Antonu Gudelju, ubojici predratnog načelnika tamošnje policije Josipa Rajhelkira. Izvještaj nam je poslala dopisnica Suzana Lepan. Zlatko Kramarić, koji je u srpnju 1991. u vrijeme kada su na cesti Tenja Osijek ubijeni načelnik osječke policije Josip Rajhelkir i još dvojica predstavnika lokalne vlasti, bio predsjednik skupštine općine Osijek, danas je na suđenju Antonu Gudelju kazao da nije ni znao za pregovore s pobunjenim Srbima u Tenji, na koje su ove žrtve išle na dan ubojstva. Tada je bio
radio u Zagrebu, a dan ranije izričito je, kaže, zabranio odlazak na pregovore u Tenju. Inzistirao je da predstavnici Srba dođu u Osijek. Sastanak su dogovorili, rečeno je, saborski zastupnici Gordan Ajduković i Mato Arlović. Nikakvih spoznaja nisam imao da postoje neki paralelni pregovarački tim od strane ondašnjih troje zastupnika Hrvatskog sabora, koji su to mime ondašnje skupštine općine Osijek radili i koji su, opet kažem, ne sumnjam u njihove plemenite namjere, ali upravo ta plemenitost i ta, pomogaju, očito i naivnost, nepoznavanje situacije na terenu dovela je do ove situacije. Dodao je kako do danas nije dobio odgovor zašto njegova odluka nije ispoštovana. No, pomalo u suprotnosti s Kramarićevim riječima iskaz Gordane Ajduković, koja je na Županijski sud u Osijek stigla iz Beograda u pratnju osiguranja. Izjavila je kako je ranije dogovoreno da na pregovore idu i Kramarić i Arlović, a upravo je Arlović trebao o tome obavijestiti Kramarića. Arlović joj je, usvrdila je, kazao kako je Kramarića obavijestio, no prije pregovora obojica su morala otići u Zagreb pa je oformljen novi tim. Alović nije danas svjedočio jer nije zaprimio poziv, a za svjedoka je predložena i Nevenka Mesić. Aktualni 101. U gradu na Dravi istupili su i odvjetnici optuženih u slučaju Selotejp, tražeći izuzeće svih sudaca Zagrebačkog županijskog suda i njegove predsjednice. Smatraju da su svojim postupcima prekršili temeljna prava njihovih branjenika, kaže član odvjetničkog tima drugog optuženog Ivice Krnjaka, Domagoj Rešetar. Ivica Krnjak se već više od 25 dana nalazi u pritvoru bez valjane zakonske osnove, a na zadnjoj raspravi koja je bila 14. prosinca, raspravno vijeće nije odlučilo o produljenju pritvora, niti o ponovnom određivanju pritvora, nego je čak što više neistinito iskazalo da je Vrhovni sud potvrdio rješenjama raspravnog vijeća Županijskog suda o produljenju pritvora protiv Ivice Krnjaka. Raspravni sudac trebao je odlučiti o novom određivanju ili ukinuću pritvora, a to nije učinio, kaže Rešetar, napominjući da će o njihovom zahtjevu odlučivati Vrhovni sud. Aktualno je. Zbog zahtjeva za izuzećem predsjedavajućeg suca, do daljnjeg je odgođeno beogradsko suđenje za zločine na Ovčari. Prije početka današnje rasprave je Nada Kalaba, jedina žena među 16 optuženih za strijeljanje oko 200 hrvatskih zarobljenika, izvijestila je sud da je u zatvorskoj bolnici bila izložena torturi. Tvrdi da je bio potreban ginekološki pregled, a da su je poslali na psihijatriju, i to navodno prema nalogu predsjedavajućeg suca. Tamo su je dodale, čupali za kosu, vukli pod podu, davali nepoznate injekcije i tablete, te vezivali za krevet. O njenom zahtjevu odlučit će predsjednik okružnog suda. Ako predsjedavajući bude smijenjen, suđenje za Ovčaru bit će ponovljeno i četvrti put početi iz početka. Ljubomir Čučić, najpoznatiji bivši hrvatski ambasador u Belgiji, pravomoćno je kažnjen s godinu dana zatvora za zlostavljanje bivše žene Magali Boers. U odnosu na prvostupanjsku presudu, Zagrebački županijski sud kaznu mu je smanjio za 2 mjeseca. Krivim je proglašen jer je suprugu svakodnevno napadao, vrijeđao i tukao, čak i za vrijeme trudnoće. Branio se tvrdnjom da su to bile normalne svađe. Pokrenuta je istraga protiv 26 osumnjičenih za korupciju u zagrebačkoj zapresničkoj gruntovnici, a 12-orica su dobila jednomjesečni pritvor. Iz pritvora je pušten Ivan Baković, referent u zagrebačkoj gruntovnici, dok su zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke zadržana trojica odvjetnika, 6-orica djelatnika zagrebačke gruntovnice, jedan iz zapresničke, vozač u državnom odvjetništvu, te građanin koji je navodno za uvid u zemljišne spise davao po 200 kuna. Istragu će voditi sutkinja Erna Dražančić, koja bi trebala saslušati svjedoke i ostale osumnjičene koji su od ranije na slobodi. Očekuje se da će prvo istražno ročište biti održano za 10 do 15 dana. Aktualno 101. Akcija uhićenja dilera kodnog naziva Kum dobila je nastavak 2. Varaždinska policija uhapsila je 4 osobe iz ivanečkog područja kod kojih je pronađeno više od 18 grama heroina, 57 tableta heptanona i, pazite sad, pola grama marihuane.
Kako nam je rekla glasnogovornica Varaždinskih Plavaca Vanessa Kramarić, krim obredom je utvrđeno da su navedene 4 osobe tijekom posljednjih godina permanentno vršile kaznena djela, a posebno tijekom posljednjih nekoliko mjeseci, te je utvrđeno da su vršili učestalu prodaju droge, prevozili, posredovali u kupoprodaji droge i omogućavali uživanje opojnih droga. Navedene osobe duži su period bile pod prismotrom policije, a realizacijom ovog predmeta i pritvaranjem počinitelja uhićeni su jedni od glavnih nositelja zlouporabe opojnih droga na području PU Varaždinske. Prošli tjedan, da podsjetimo, uhićeno 18 dilera s područja Međimurja i Varaždina. Prvo osumnjičeni kum narkolanac je navodno vodio iz kaznionice, droga se šercala preko Bosne i Hercegovine, a u Varaždinu je otkriven iznajmljeni stan s laboratorijem za proizvodnju kozvane sintetičke marihuane. Aktualno stoje. Dvojica ljudi umrla su od posljedica smrzavanja. 78-godišnjaka iz Bukovića kod Benkovca pronašli su susjedi pred njegovom obiteljskom kućom, a 60-godišnjaka iz Udovičića kod Trilja pronašla je mještanka Trilja ispred svoje kuće. Aktualni 101. Slovenska policija i Gorska služba spašavanja za danas su prekinule potragu za riječkim alpinistom Zekrijom Vikićem, koji je jučer nestao u julijskim Alpama nedaleko od Planice. Iz Ljubljane se javila naša dopisnica Tina Jelin. Potraga za nestalim Riječanom prekinjena je oko 17 sati za Radio Stojan, rekao je tiskovni predstavnik policije u Kranju. U potragu je bio uključen i jedan talijanski helikopter koji se vratio u bazu i trebao bi sutra ujutro nastaviti potragu. Planinska služba rješavanja našla je samo planinske štapove za koje se još ne zna da li su od nestalog hrvatskog planinara. Dalje informacije o njemu još nisu poznate. Dakle, ovo je bila Tina Smole. Riječanin se jučer ujutro sam uputio prema vrhu Ponce, a tajnica Riječkog alpinističkog kluba Vedrana Simićević nada se da se sklonio na neko mjesto od snježnog nevremena ili da je stigao do bivaka na grebenu Ponce. Kako je rekla, na samostalan uspon odlučio se u sklopu priprema za alpinističku ekspediciju u Ande, planirano za proljeće. O nepovoljnim prilikama u slovenskim planinama, koje su se posljednjih dana dogodile zbog novog snijega, svjedoči nesreća u kojoj je u subotu ujutro stradalo 13 dobro obučenih alpinista iz Slovengradeca. Zasula ih je lavina, pri čemu ih je sedmero teško ozlijeđeno i završilo u bolnici. Srbija bi još pregovarala o Kosovu. Spremna je na kompromis, ali ne i da joj se otima teritorij i na njemu stvara marionetska tvorevina. Riječi su to srbijanskog premijera Voje Kalašnjikova Koštunice, koje će svijetu i službeno uputiti na preksutrašnjoj sjednici UN-ovog vijeća sigurnosti. A bivši belgijski premijer Guy Verhofstadt, koji je izgubio zadnje izbore, latio se sastavljanja vlade. Na toga je nagovorio kralj Albert, kako bi se zemlja izvukla iz šestomjesečne političke krize, jer je izborni pobjednik Yves Leterme početkom mjeseca odustao od sastavljanja vlade. Zbog velikih razilaženja flamanskih i frankofonskih stranaka, mnogi su strahovali da bi se Belgija mogla raspasti. Prosvjedujući protiv pretjeranog izlova ribe, 200 aktivista Greenpeace-a blokiralo je sve ulaze u zgradu Vijeća Europske unije. Ispred glavnog ulaza podigli su betonsku ogradu od blokova i cementa dugu 20 metara, koja je tamo stajala sve do dolaska policije. Jutros je Europsko vijeće za ribarstvo počelo trodnevni sastanak o kvotama za dopušteni izlov ribe, razglabat će se sutra. Rusija je Iranu počela isporučivati nuklearno gorivo za centralu Bušer, koji su pod kontrolom Međunarodne atomske agencije izgradili ruski stručnjaci. Iran pismeno jamči da će gorivo biti upotrebljeno samo u rečnu svrhu, ali poručuje da ruska isporuka ne znači da će prestati obogaćivati uran. Šef palestinske samouprave Mahmud Abbas hitno traži 5 milijardi i 600 milijuna dolara pomoći kako bi se, kaže, izbjegla potpuna katastrofa palestinskih područja. Na takozvanoj donatorskoj konferenciji u Parizu, koja bi trebala udariti temelje za osnutak palestinske države krajem iduće godine, Evropljani su najavili da će odriješiti kesu. Europska unija obećala je 400 milijuna eura, Njemačka i Francuska po 200, Sjedinjene države 555 milijuna dolara, a Japan 150 milijuna nečega.
Ne bježimo iz Basre, nego smo u iračke ruke predali provinciju koja se oporavlja, a ne onu koja propada, tvrdi to britanska vojska nakon što je iz Basre jučer povukla svoje vojnike, a drugi čovjek Al-Qaida Ayman al-Zawahiri u internetskom obraćanju sljedbenicima izjavio da muđahedini u Basri sve više preuzimaju stvar u svoje ruke. Oko 2 milijuna muslimana počelo je hodočašće u sveti grad Meku. Prošetali su putem kojim je prije 14 stoljeća kročio prorok Muhammed. Cijeli dan su proveli moleći, a spavaće u šatorima. Na hađi je prvi put u svojstvu nekog iranskog predsjednika stigao i Mahmud Ahmadinejad. Odnosi između Saudijske Arabije, konzervativne sunitske kraljevine i Irana, najveće države šiitskih muslimana, napeti su. Napetost je vrhunac dosegla prije 20 godina, kada su tijekom hađa u sukobima sa saudijskom policijom poginule stotine iranskih hađija. Da je rast cijena hrane i komunalnih usluga posljedica sve skuplje nafte i ovoljetnih suša, znaju već i vrapci na granama. Danas je to potvrdilo Gradsko socijalno vijeće. Napore vlade da se ublaže posljedice suše GSV ocijenio pozitivnim, na cijenu nafte se kažu ne može utjecati, dok odgovornost za povećanje komunalnih naknada prebacio na lokalne samouprave. Šefica GSV Danka Kosor kaže da će vijeće nastaviti pratiti kretanje cijena i svaka 3 mjeseca dati prijedlog za ublažavanje udara na standard građana. Predstavnik poslodavaca Ivica Mudrinić pak veli da je poskupljenje energenata i hrane globalni fenomen, čiji trend slijedi Lijepa naša. Nemoguće ga je zaustaviti, no država socijalnim mehanizmima može pomoći najugroženiji skupini građana, tvrdi Ivica. Protivimo se konceptu gdje se neselektivno subvencionira. Ako znamo koji segment društva je ugrožen i za kojeg je potrebno izvršiti intervenciju, drugim riječima, da dodatna sredstva kako bi mogli preživjeti jer su im primanja premala, onda treba locirati i sredstva uputiti onom segmentu kojemu je subvencija potrebna, a ne svima. Sindikalist u redovima GSV-a Stjepan Kolarić na to reče da Hrvatska prati tržišne trendove, pogotovo one iz Europske unije, ali da među njima nije najvažniji rast plaća. Neće biti nikako čudo da i sindikati i umirovljeničke udruge idu za određenim zahtjevima za povećanje plaća, koje bi onda realno pratile rast troškova života, što u kasnijoj fazi znači i određene, neću reći konflikte, nego na osnovu pregovora između sindikata i poslodavaca da možemo imati određene trzavice. Vijeće raspravljalo i o kvotama uvoza radne snage. Dok poslodavci i vlada odobravaju novo povećanje zahtjeva za radne dozvole, kojih sada ima gotovo 8.500, sindikati drže da se broj stranaca na našem tržištu rada treba smanjiti. Rješenje ističu u obrazovnom sustavu koji treba poticati mlade da se školuju za deficitarna zanimanja. Pukotine po zidovima, krv na podovima, u crne vreće zamotani leševi iz kojih se širi nepodnošljiv smrad. Slika je to uvjeta u kojima funkcionira Zavod za patologiju Zagrebačkog medicinskog faksa. Stanje tako već neko vrijeme, ali reakcija nadležnih stigla je tek danas. Iako već dugo imaju problema s kapacitetima, opremom i prostorom, dodatni kaos na klinici za patologiju na Šalati nastao je kada su privremeno ugostili Zavod za sudsku medicinu, čiji se prostori renoviraju. Najveći problem vreće su s leševima beskućnika i socijalnih slučajeva, koje nitko ne dolazi preuzeti, pa mjesecima trunu, kaže profesor Zavoda za sudsku medicinu Davor Strinović. To vrijeme su tijela, nažalost, na Zavodu za sudsku medicinu koji nema uvjeta, koji nema frižidere koji već par godina ne rade i ta tijela se pohranjuju u vreće i tamo stoje, čekaju da se konačno pokopaju. I naravno, takvi uvjeti nisu adekvatni za grad Zagreb i evo imamo sad konačno dočekali da je adaptacija krenula. Ne znam za koji grad jesu.
Problem je što će adaptacija trajati do proljeća, a aktualno stanje teško će se dotad drastično poboljšati. Za grozne uvjete kriva je preduga procedura, kaže pročelnik gradskog ureda zdravstva Zvonimir Šostar. Nas Zavod za sudsku medicinu Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu zove da imaju određen broj ljudi bez ikakve rodbine, najčešće beskućnika, koje treba ukopati po minimalnim socijalnim standardima. Kad dobijemo taj popis, grad promptno reagira i ti ljudi se ukapaju. Nažalost je procedura takva kakva je zakonska i mi ju ne možemo skratiti i ne možemo ju ubrzati. Zbog toga se zna dogoditi da leševi pokojnika, nažalost, dosta dugo leže gore na Sudskoj. Na Salatu je danas stigla i sanitarna inspekcija koja bi trebala utvrditi je li došlo do ugrožavanja zdravlja ljudi s obzirom da su leševi razbacani po podovima zavoda, ali do aktualca, do ovog trenutka, nismo uspjeli doznati što su ustvrdili. Aktualni 101. Zaplešimo skupa uz ovu himnu za tron, koja je stigla ravno iz Lafon. Kao što ste već čuli, Stipe Mesić je u Parizu, gdje ga sutra čeka prvi službeni susret s francuskim kolegom Nicolasom Sarkozijem i šefom diplomacije Bernardom Kušnerom. Stipe se danas družio s Koichirom Matsurom, generalnim direktorom UNESCO-a, a večeras ga čeka predavanje u Francuskom institutu za međunarodne odnose na temu budućnost Hrvatske i Balkana. Izvještaj nam je poslala Zorinka Vrabec-Mojzeš. Sve što je Hrvatska do sada tražila da uđe na listu svjetske kulturne baštine, mi smo i dobili, a sada radimo na tome da se zaštiti i nematerijalna baština, rekao je predsjednik Mesić nakon razgovora s Koichirom Matsurom, generalnim direktorom UNESCO-a u Parizu, i naglasio. A sada kad se razgovara o ulasku u Europsku uniju, bilo bi dobro da malo i taj dio naglasimo i našoj i europskoj javnosti, što Hrvatska unosi u Europu. Jer uvijek govorimo, unosimo naše gospodarske potencijale, ljudske potencijale, unosimo naše znanstvene mogućnosti, ali rijetko se spominje upravo ova naša kulturna baština koja je svjetskog značaja. Pretpostavljamo da će predsjednik sutrašnjim susretom s francuskim Nicolasom Sarkozijem nastojati nastaviti njegovati dobre odnose kakve je imao s njegovim prethodnikom Širakom. Kosovo, za čiju se nadgledanu nezavisnost zalaže i Sarkozy, zacijelo će biti jedna od glavnih tema razgovora Mesića i njegovih francuskih domaćina, kao što je jučer bila tema intervjua kojeg je dao Le Monde. Sutra će sigurno biti riječi o ideji Sarkozija o stvaranju takozvane Mediteranske unije, čiji bi se prvi summit trebao održati u Parizu u lipnju sljedeće godine, a Hrvatska je već pozvana da mu prisustvuje. Aktualni 101. Pročitali su Dubravka Bratoljeć. Duda. Jan. I Jelena Matošević, Topsi. A realizirala Petra Blažina. Petrunjela. Sve ostalo napravili su Tomislav Čehović, Petar Panjko, Maja Šurina, Saša Tešić, Zrinka Vrabec-Mojzeš, Andreja Žapčić i današnji urednik Milan Peh.